zatekao tu u predstečajnom postupku, a svi oni koji se bave nekim poslom sudjeluju, znaju da danas u ovom gradu i ovoj državi imamo na desete firme koje se pokušavaju spasiti u predstečajnom postupku. Ja osobno ne mislim da je predstečajni postupak idealno rješenje, naročito za sportske klubove i udruge, ali to je bilo jedino moguće rješenje u tom momentu. Mi smo predstečajni postupak prošli vrlo uspješno, mogu reći. Iako smo imali prekid od 9.7. po nalogu Ministarstva financija, koje je dalo zahtjev za prekid, odnosno obustavom predstečajnog postupka nad košarkaškim klubom Zadar. Prije mjeseca smo dokazivali da sporovi koji se odnose na pojedince iz prethodnih uprava nemaju veze s nama kao klubom, to jest kao pravnim subjektom, što nam je nakon 2,5 mjeseca i potvrđeno strane Ministarstva financija i dobili smo suglasnost za nastavak postupka kojeg uspješno okončavamo 13.6. na Svetog Anti, pa kojem i ovom puta zahvaljujem što je uslišio naše molitve. Što se tiče rada u klubu i priče o tome da nema smanjenja, ja ću vam reći jasno. Dakle, mi smo razriješili unutar radne zajednice 4 trenera kadetske i juniorske selekcije, za kojim sam osobno smatrao, a i struka unutar kluba, da nema zadani efekat i da nemamo feedback nazad onaj koji plaćam. Ono što je moj moto je uvijek, ako nešto plaćam, zato što plaćam, želim nešto i dobro. Može se jasno znati. Barančić, Žerđa, Tečina, Plesnić, koji su ovaj klub koštali godišnje 56.000 kuna 244 mjesečno, to je 674.000 kuna na bazi godine. Danas smo mi u organizaciji juniorske kadetske selekcije zaposlili dva trenera, Trajka Vidakovića, Petra Popovića, scouting radi Petar, Selim, i kondicionog trenera Šare, koji je ocjenjen kao najbolji student kineziologije od profesora Ručića, kao voditelja katedre na DIF-u. Dakle, mislim da imamo danas ozbiljno ustrojen juniorski kadetski pogon. Mislite da je bilo lako lani u 10. i 11. mjesecu raskinuti ugovore sa 4 trenera koji su godinama u tom klubu egzistirali, koji su neke košarkaške veličine imenom i prezimenom, ali mi smo to ipak smogli snage i napravili. Isto tako smo na smanjenju troškova riješili se dvije gospođe iz računovodstva i zajedno tako i dvije osobe koje su radile na održavanju kluba. Što ukupno košarkaškom klubu nosi 1.023.180 kuna godišnje uštede. Mogu pričati i o daljnjim uštedama unutar organizacije kluba. Pa tako smo zaključno sa 30.11.2013. imali 45.000 kuna telefonskih računa, a sa 30.11.2014. 28.000 kuna. Mislim da smo na svim aspektima na kojim smo mogli i na kojim smo mogli direktno djelovati napravili što. I radimo i danas. Ako neko misli da neko troši iz kluba nešto što se ne bi smjelo trošiti ili nešto što nije namjenski, uvijek sam otvoren za raspravu, moja vrata su za svih otvorena ni lijevo ni desno ne brojim. Zahvaljujem i vašim liječnicima koji pokušavaju ponekad doći do mene i tako dalje. Uvijek nađem vrijeme odvojim i pored svih obaveza dan sebi za pravo da razgovaram sa svima. Što se tiče iznosa iz predstečaja, vraću se na pitanja od vijećnika. Mislim da smo mi u predstečajnom postupku sa 57.308.000 kuna došli na 18.676.000, ne svojom mudrosti i pameću, nego zakonom Republike Hrvatske. Ja ne mislim, ponovo kažem, da je predstečajni postupak idealno rješenje za nikoga, jer što je s onim vjerovnicima koji stradaju u gubitku dijela svojih potraživanja u predstečajnom postupku? Ali to nije moja stvar. Dakle, zakon omogućuje vlada, donijela Sabor, potvrdio Ustavni sud i svi tako redom. I mi smo temeljem važećih zakona Republike Hrvatske prošli predstečajni postupak. Ako govorimo o broju trenera
Postoji izvješću da ih je bilo 16, istina je, bila 16, bilo je 50 zaposlenika u klubu, danas nema. Danas imamo 8 trenera za juniorsku, kadetsku, seniorsku selekciju. Danas mi gradimo košarkaški klub Zadar na jednoj staroj trasi. Želimo vratiti taj klub na pijedestal hrvatske košarke, jer zapamtite, sve što imamo su igrači, red i rad i navijači. Ovo je klub koji nema imovinu, nema debelog gazdu poput CDVita iza sebe, ali se trudimo, krvavo radimo i to ćemo ostvariti. Svi koji imate ideju, kako i gdje, pomoći košarkaškom klubu, slobodno. Svih pozivam, dođite, recite. Govorilo se ovdje o mojoj izjavi od 100.000 eura. Dakle, mi imamo planirani budžet 4,5 miliona kuna za seniorsku ekipu. Dakle, čvrsto držim leđa gospodinu Ante Nazoru i u momentu kad smo gubili 6 utakmica za redom, bolje da vam ne kažem koliko je imena i prezimena dolazilo u moj ured i tražilo smjeni, to je Divljako, nema pojma što su to kupio, što su to doveo. Ne. Ako sam u nešto siguran, onda sam danas siguran. Ante Nazor, zajedno sa sportskim timom, stručno, iskreno i vrlo vrijedno radi svoj posao. I za svoj posao odgovara. Govorimo o visini naknade za trenere. Ja ću vam reći da je naš trener u odnosu na druge, a dajem za pravo reći, je komuniciran na dnevnoj bazi sa svim klubovima. Dakle, ja sam u godinu i pol dana dao sebi za pravo otvoriti vrata ispred košarkaškog kluba Zadar prema svim klubovima. Dakle, prva čestitka nakon svake utakmice košarkaškog kluba Zadar stiže iz Beograda. Zvezda prva čestitka. Nije to slučajno. Zadar je stup. U Hrvatskom košarkaškom savezu na svakom sastanku kažem, dakle, upadnemo mi u problemi sa plaćanjem članarine i tako dalje, nije to sitan novac. Ali dakle, hrvatske košarke bez košarkaškog kluba Zadar nema i neće biti. Svi oni koji misle da košarkaškog kluba Zadar neće biti u 6. mjesecu, ja vam kažem, bit će. I vi ćete gaši dolaziti ponovo i ja i vi ćemo ponovo debatirati. Što se tiče 100.000 eura za pojačanje za koje sam dao izjavu, mi imamo budžet 4,5 miliona, potrošili smo određeni dio, imamo cirka 600-650.000 kuna, još do 4,5 miliona. To je 100.000 eura, a ne drže se euri u džepu, pa dobar dan, evo vama 100.000. Samo ako ih imaš. Ako neko ima, slobodno, tu smo. Dakle, ako ćemo govoriti o plaćanjima iz predstečajnog postupka, dakle, na dnevnoj bazi, evo sad dolazeći ovamo uz Bedan Koljevići, jedan me vjerovnik ostaje pa pita, bi li ja mogao nešto? Ne bi ja. Zakon o predstečajnom postupku kaže jasno da stavljanje jednog vjerovnika ispred drugog je kazneno djelo, a ne želi napraviti kazneno djelo, iz čiste svijesti i zdravom razumu, iz razloga što zakon kaže da vjerovnici počinju naplatu sa 36. sljedeće godine, gdje ćemo mi do tada pokušati i planirati sredstva za plaćanje obaveza po predstečajnom postupku. Dakle, to nije moja ideja, to je ideja koja je provedena na Trgovačkom sudu, koju opet kažem da smo mi vrlo uspješno proveli predstečajni postupak, jer ja sam bio 10 dana poznat od ravnatelja Porezne uprave gospodina Šuvaka u Zagrebu. Tema predstečajni postupak. Mi smo jedno od društava koje je po zakonu Republike Hrvatske prošlo predstečajni postupak i neće nam biti proglašan stečaj iz tog razloga. Dakle, nismo izdvajali vjerovnike onako kako su neki napravili, pa prioritetne tražbine gurnili u razdiobu, ma kakva ona bila, 90, 50, 60. Dakle, mi smo radili razdiobu 60-40, izdvojili obaveze prema radnicima i sve prioritetne tražbine u drugu skupinu. Dakle, mnoge firme i tvrtke su to prošle. Prošle su zato što nagodbeno vijeće ne gleda što je to prijava vjerovnika, nego prihvaća iznos duga i priča ide dalje. S tim se neke druge institucije moraju baviti. Tako da mislim, što se tiče predstečaja i svega, da smo mi odradili jedan vrhunski, mukotrpni posao. Ja sam osobno obilazio vjerovnike,
180 vjerovnika od Vukovara, Istre, Dubrovnika i tako dalje, svakom doći objasniti, ispričati priču i tako tri put u godinu dana ponoviti taj svoj obilazak upoznavanja Hrvatske, pa reći ću i Bosne, jer dio vjerovnika je tamo. Što se tiče juniorske kadetske selekcije, tu ću se vratiti jer je bilo pitanje postavljeno. Dakle, mi smo sa 1.9. po mišljenju struke, pa reći ću i osobno mene, bez obzira što se možda nismo u tom momentu složili sa nadzornim odborom, ustrojili juniorski kadetski pogon na način na koji smo mi mislili da ne znam. Mi danas imamo 4 reprezentativca pozvana u reprezentaciju Hrvatske. To je čast. To je čast, to je biti zadovoljan sa svojim radom, da nakon 6 mjeseci rada i organizacije juniorske kadetske selekcije imate 4 čovjeka pozvana u reprezentaciju koji će braniti boje Republike Hrvatske, ma gdje bili. Tako da o tom radu i o juniorske kadetske selekcije neću trošiti vrijeme. Što se tiče plaća igrača, znate, to je vrlo teško. Možda gradonačelnik Milorka ima 10.000 dolara plaću, naš nema. Možda direktor kluba Maccabi ima 5.000 eura, ja nemam. Ja imam 7.200 kuna neto plaću. I moju plaću krvavo zaradim. Kogod misli da nije, kad dođe, s menom 7 dana, pa ću vam ja pokazati. Tako da, što se toga tiče, nemam tu mišljenja da treba trošiti riječi. Što se tiče posrednika, isto tako. To je pravilo funkcioniranja, agenti prodaju igrača, ja ne mogu bez agenta. Ovom prilikom još jednu stvar želim razjasniti. Proteže se po pojedinim portalima pitanje plaćanja Romea Trevisa. 16.9. u mom uredu potpisan ugovor između mene, Duška Miškovića, MDS Sport, koji je isto tako temeljem ugovora prodao igrača Trevisa za to. Za to plaćanje smo izdali 2 zadužnice i plaćanje smo izvršili. I 2 zadužnice dobili nazad. Zar mislite da bi neko vratio osiguranje sredstva plaćanja, a da mi nismo platili? Tako je. Ja sam svoje. Broj godišnjih pretplata 730. I što se tiče pretplata, 730 odnosno na prvi lanski broj je povećano. Što se tiče VIP lože, ma kako ona bila, nije to ništa VIP, ili ja mogu sjeti tamo i u ovom, meni to ništa ne smeta. Dakle, ja sam išao u rezanje pretplatničkih karata. Niko ko nije sponsor košarkaškom klubu Zadar nije dobio VIP kartu. Neka bude prazna, to je na čast i diku nekih drugih, ne na moju, ali svi oni koji su dali 50, 100, 1000, 200 ili 500, a ima pravnih subjekata u ovom gradu, i ja im zahvaljujem na tome, su dobili godišnju kartu za VIP. Kome su oni dali i proslijedili? Ne znam. Zahvaljujem.